Dobar večer, poštovani gledatelji, počinju vijesti mreže TV. Dugogodišnji san mnogih žitelja o gospodarskom razvoju općine Klinča Sela obistinio se ovih dana i to dugoočekivanom najavom otvorenja radova distribucijskog centra. Svečanom otvorenju radova prisustvovao je i zamjenik župana Zagrebačke županije Ervin Kolarec. Slučajnom prolazniku koji bi se ovih dana zatekao pored netom otvorenog gradilišta u općini Klinča Sela, pred očima bi zasijao velebni prizor, potporni stupovi koji iz daljine nalikuju antiknim stupovima starogrčke arhitekture, Akropola i Partenona. I što se važnosti obje građevine tiče, ne bi bio daleko od istine, jer kao što je Akropola onomad predstavljala centralno mjesto za okupljanje žitelja Grčke, tako će Orbiko distributivno skladište predstavljati glavno mjesto za gospodarsko-ekonomski oporavak regije. Ovaj centar će biti naš najveći i najmoderniji logistički centar od svih koje imamo u 20 zemalja. Slične, iako nešto manje logističke centre, otvorili smo proteklih godina u Poljskoj i Bugarskoj, te od ovog očekujemo da bude nositelj razvoja inovacija baš kao što su i prethodni. Distributivni centar će u prvoj fazi biti opremljen potpuno automatizirani šator sastavom za servisiranje B2B i B2C kupaca, a u kasnim fazama i potpuno autonomnim robotskim sustavima koji će pomoći našim djelatnicima da posao odrade brže i preciznije. Realizacijom ove investicije prepoznat je lokalni potencijal koji će doprinijeti dodatnom razvitku ne samo općine Klinča Sela, već čitave Zagrebačke županije. I tu upravo otvaranjem brojnih radnih mjesta, istaknuo je Ervin Kolarec, zamjenik župana Zagrebačke županije. I ovakvi projekti su dokaz da Zagrebačka županija ide u pravom smjeru i u godinama koje su pred nama itekako ćemo gospodarstvu dati zamah i raditi na stvaranju uvjeta da što više gospodarskih subjekata dođe, gradi i radi u Zagrebačkoj županiji. Želim napomenuti da naša županija ima oko 30 gospodarskih zona. U njih smo do sada uložili preko 7 milijuna eura. I ono što je također važno napomenuti, brojne domaće korporacije i strane korporacije rade na području Zagrebačke županije. A brojke o veličini i važnosti izgradnje distributivnog centra za lokalno stanovništvo govore same za sebe. Planira se zaposliti 300 djelatnika u samome skladištu, a sve ukupno njih oko 700, u tri objekta ukupnog kapaciteta 7 megavata zelene energije, a sve to vodeći se načelima održivog razvoja u poslovanju. Orbiko distribucijski centar drugi je po veličini investicijski projekt distributivno-logističke namjene u općini Klinča Selo, a načelnik općine najavio daljnju podršku potrebnu za završetak projekta. To je jedan veliki poticaj za gospodarski razvoj kako općine Klinča Sela, tako i Zagrebačke županije. Ovakve investicije ne događaju se često u Hrvatskoj, a kamoli u općinama veličine općine Klinča Sela i u Zagrebačkoj županiji, a s obzirom da se radi o velikoj tvrtki koja posluje u čitavoj Europi i kao što je gospodin Roglić rekao da se radi o njihovoj najvećoj investiciji ovog tipa, tim se radi o većem zadovoljstvu što su odabrali područje općine Klinča Sela za ovako veliku investiciju. Ovom kapitalnom investicijom na području logističko-distributivnog poslovanja nastavlja se raditi utabanim putem ulaganja u gospodarski potencijal cjelokupne Zagrebačke regije, a otvaranjem dodatnih radnih mjesta potiče se ruralni razvoj koji svojom veličinom i važnošću može predstavljati uzor u ekonomskom razvoju i ostalim hrvatskim regijama. Iz Fonda solidarnosti Europske unije Sisačko-moslavačka županija povukla je više od 86 milijuna eura za obnovu javnih objekata u svojoj nadležnosti te za obnovu cestovne infrastrukture. Najviše sredstava utrošeno je za obnovu iz područja zdravstva, obrazovanja, kulture te za cestovnu infrastrukturu. Kada je riječ o trošenju sredstava iz Fonda solidarnosti, Sisačko-moslavačka županija objavu 12 javnih poziva ministarstava nadležnih za obnovu dočekala je potpuno spremna. Podsjetimo kako Sisačko-moslavačka županija u svojoj nadležnosti ima zdravstveni i obrazovni sustav te sustav socijalne skrbi, na čijim su objektima koje koriste deseci tisuća građana nastala značajna oštećenja. U samo godinu dana županijska uprava pokrenula je obnovu ili je obnovila
više od 70 objekata javne namjene. Ujedno je putem Županijske uprave za ceste sanirano 85 km cesta, 6 mostova i 6 klizišta. No najveća su ulaganja u zdravstvo. Među prvima obnovljeno je 6 zgrada neuropsihijatrijske bolnice dr. Ivan Barbot Popovača. Intenzivno se radi i na nizu drugih objekata u zdravstvu. Za zdravstvo smo osigurali sredstva i utrošili sredstva u visini od 28,5 milijuna eura. Isto kao i obrazovanje, u zdravstvu dodajemo novu vrijednost, nove sadržaje, osiguravamo kvalitetne uvjete za rad naših medicinskih i nemedicinskih djelatnika, pa primjerice u Sisku ćemo praktički imati novi kompleks bolnica. Sve one zgrade o kojima smo ranije pričali, koje obnavljamo i novu internu i staru internu i gradimo novu zgradu bolničke kuhinje i pedijatrija i citologija, isto tako u Petrinji i zgrada stare bolnice, zgrada nove bolnice, zatim zgrada jodnog lječilišta. Osim obnove, povezat ćemo zgrade toplim hodnicima, na taj način ćemo omogućiti zdravstvenim i nezdravstvenim djelatnicima da komuniciraju kroz zgradu, kroz tople hodnike, da ne moraju izlaziti van, a to je osobito važno za naše pacijente, da se pacijenti ne moraju prevoziti iz zgrade u zgradu ili na plus 40 ljeti ili na minus 20 tijekom zime. Uz obnovu zgrada Sisačko-moslavačka županija provodila je postupke nabave opreme. Nabavili smo opremu za zdravstvo, za naš županijski zdravstveni sustav, vrijednost je 7,8 milijuna eura. To je zaista najkvalitetnija, najmodernija oprema koja postoji. Nakon obnove imat ćemo nove zgrade u našem zdravstvenom sustavu. Isto tako ćemo imati najnoviju, najmoderniju i najkvalitetniju opremu. Tako će primjerice Sisačka opća bolnica dr. Ivo Pedišić biti među najbolje opremljenim bolnicama u Hrvatskoj, a županijski zdravstveni sustav prvi put u povijesti potpuno opremljen suvremenom opremom i uređajima posljednje generacije, od kojih su neki prvi put isporečeni u Hrvatskoj. Ne samo da obnavljamo zgradu odjela za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju i zgradu odjela za venerologiju i dermatologiju, već isto tako uskoro ćemo završiti s izradom glavnog projekta, ići ćemo na građevinsku dozvolu i kada se osiguraju svi uvjeti, ići ćemo na nabavu za radove za izgradnju nove zgrade u sastavu jodnog lječilišta. Dakle, i u zdravstvu nadograđujemo kako na području Siska, gdje imamo najveći broj objekata u području zdravstva, tako i na području Petrinje, isto tako i na području Gline. Podsjetimo kako je osim Sisačko-moslavačke županije alokacija Fonda solidarnosti u iznosu od 319,2 milijuna eura bila raspoloživa i gradu Zagrebu, te još 8 županija. Iznos od 86 milijuna eura, koliko je povukla Sisačko-moslavačka županija, čini je najuspješnijim pojedinačnim korisnikom alokacije za petrinjski potres. Dodali se tome i više od 200 pokrenutih projekata diljem županije, put je to za sveobuhvatnu revitalizaciju Sisačko-moslavačke županije. Jer kada se zbroje ulaganja u obnovu nakon potresa, te sve druge pokrenute projekte, riječ je oko 400 milijuna eura ukupnog ulaganja. I stigli smo do pregleda kratkih vijesti. Ostvaruje se prijedlog grada Siska o izgradnji višestambenih zgrada za privremeni smještaj stradalnika potresa, čiji su domovi oštećeni i nesigurni za stanovanje. Još u ožujku 2021. gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček uputila je dopis tadašnjem ministru Horvatu s ponudom da će grad dati svoje građevinske parcele, komunalne priključke i sve u svoje nadležnosti kako bi se izbjegao dugotrajni smještaj stradalnika u neprimjerenim uvjetima kontejnerskih naselja. Nakon Horvatove smjene kao i smjene ministra Paladine te dolaskom ministra Bačića, očito su se i prioriteti vlade promijenili, ističu iz grada Siska. Naime, grad Sisak je i ministru Bačiću predložio izgradnju zgrada za stradalnike i ponudio niz parcela u svom vlasništvu za izgradnju kao i sve komunalne priključke. Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, koje je jedino nadležno za obnovu privatnih kuća i višestambenih zgrada, prepoznalo je prijedlog grada Siska kao jedini konkretan način da se u relativno brzom vremenu i na prihvatljiv način i u primjerenim uvjetima zbrinu stradalnici potresa. Nakon usuglašavanja predloženih gradskih parcela donesena je odluka kojom će se na gradskim parcelama graditi čak 7 zgrada, i to dvije u ulici Frana Kršenića preko puta mjesnog doma Zeleni Brijeg, dva objekta iza postojećih POS-ovih zgrada u Petrinjskoj, dvije zgrade u ulici Miroslava Krleže te jedna u Držićevoj ulici.
No to vjerojatno nije i konačni broj zgrada jer se provjerava status još nekoliko gradskih i susjednih državnih parcela. U zgradama za koje će zemljište ustupiti grad kao i osigurati gradske komunalne priključke, grad će nakon obnove oštećenih objekata stanarima dobiti određeni broj stanova koji će se koristiti za stambeno zbrinjavanje siromašnih sugrađana ili u hitnim slučajevima. U istraživanju Instituta za javne financije koji pretraživanjem službenih internet stranica jedinica lokalne i regionalne samouprave i dostupnosti osnovnih proračunskih dokumenata ocjenjuje transparentnost rada svih gradova, općina i županija, grad Sisak ocijenjen je čistom peticom. U obrazloženju istraživanja navodi se da transparentni proračuni omogućuju uvid u potpune, točne, pravovremene i razumljive informacije o proračunu, pa građani mogu vlastitim angažmanom utjecati na efikasnost prikupljanja javnih sredstava i ponude javnih dobara i usluga, na povećanje odgovornosti vlasti i smanjenje mogućnosti za korupciju. Iz HSLS-a grada Zagreba navode kako se proteklih dana još jednom pokazala važnost održavanja kako gradske infrastrukture, tako i hortikulture. U nedavnoj oluji koja je poharala grad Zagreb, više od 1000 stabala je uništeno i istrgnuto iz korijena. Osim ogromne štete po šumski fond, kažu kako su srušena stabla učinila i ogromnu štetu na vozilima i objektima naših sugrađana. Čelnici HSLS-a grada Zagreba komentirali su nedavnu oluju koja je poharala grad Zagreb. Kažu kako je više od 1000 stabala uništeno i istrgnuto iz korijena. Osim ogromne štete po šumski fond, srušena stabla su učinila i ogromnu štetu na vozilima i objektima naših sugrađana, istaknuli su na konferenciji za medije. Navode kako smo mjesecima slušali kako Zrinjevac nema dovoljno ljudi za održavanje zelenih površina, a sada je zbog neredovitog održavanja šteta bila veća od očekivane. Apeliramo i na grad vlast da se više nikad ne štedi na takvim stavkama, odnosno ovdje se niti ne radi o uštedama, jer vi kad nešto ne uradite, to nije ušteda. Ušteda je kad vi nešto uradite za manju cijenu. To se zove racionalizacija poslovanja ili optimizacija poslovanja, za što se na kraju krajeva HSLS i godinama zalaže u gradu Zagrebu. Mjesecima su, kažu, upozoravali na loše stanje slivnih kanala, te zatražili hitnu provedbu čišćenja slivnika i odvoda kako bi spriječili poplave nakon svake jače kiše u Zagrebu. Nažalost, ne samo da se nije pristupilo čišćenju tih slivnika, nego se stanje još i pogoršalo. Pogoršalo se na način, opet iz razloga što i radnici Zrinjevca nisu na vrijeme čistili lišće i travu koju su naravno i ne u redovitoj košnji. Nakon košnje nisu na vrijeme kupili i ti slivnici su se još i dodatno začepili i radi toga neminovno je nastala i veća šteta u gradu Zagrebu i što se tiče poplavljenih prostora. No to nije jedina tema o kojoj se raspravljalo na konferenciji za medije. Upozorili su na znatno odstupanje od proklamiranih politika gradske uprave od realiziranih projekata izjednačavanja mogućnosti za osobe s invaliditetom u gradu. Ovaj raskorak, kažu, najbolje prikazuje nedavno podneseno izvješće o provedbi mjera i aktivnosti za 2022. iz Zagrebačke strategije izjednačavanja mogućnosti za osobe s invaliditetom. Iako izvješće prikazuje pozitivan trend u aktivnostima koje se fokusiraju na djecu predškolske i školske dobi, primjećuje se pad u pripremi i podršci financijske neovisnosti osoba s invaliditetom. Bilježi se smanjenje broja promoviranih programa za pripremu za rad i zapošljavanje te provedbe aktivnih politika zapošljavanja i uvođenja različitih modaliteta zapošljavanja osoba s invaliditetom. HSLS grada Zagreba smatra da je potrebno poticanje društvenog okruženja u kojem osobe s invaliditetom moraju biti uključene s jednakim mogućnostima kako bi time dodatno ojačale vlastitu produktivnost i neovisnost. Ovo treba biti ugrađeno u cjelokupne aktivnosti i planove izvršenja gradske uprave, a ne samo deklarativno djelovanje koje značajno provedbeno odstupa od donesenih strategija i politika. Većina djece koja je ostala neupisana u vrtiću Popovači s novom pedagoškom godinom imat će osigurano mjesto u gradskom vrtiću, ističe čelni čovjek Popovače Josip Mišković. Grad je pronašao konačnu lokaciju na kojoj će se smjestiti dvije dislocirane vrtićke skupine. Kako bi taj prostor zadovoljio sve propisane standarde, u tijeku je uređenje.
U Popovači će se svakako omogućiti upis onoj djeci koja su zbog manjka prostora u postojećem vrtiću ostala bez mjesta u njemu. Smještaj za neupisanu djecu prvotno se namjerava osigurati otvaranjem dislociranih grupa u prostoru Popovačkog doma kulture. Međutim, u traženju rješenja treba pribaviti kompletnu dokumentaciju koja je potrebna da bi ministarstvo dalo svoju suglasnost. I evo, grad Popovač se odlučio za kuću ovdje preko puta zgrade gradske uprave, koja je u vlasništvu grada i koja ima sve potrebne dozvole, svoju infrastrukturu, nalazi se u samom centru i na kraju odluka je pala da to bude ovaj objekt. U njemu se privremeno planiraju smjestiti dvije starije vrtićke skupine, čime bi se upis u vrtić Popovača omogućio većini djece koja su ostala neupisana. S obzirom da prostor za dislocirane vrtićke skupine treba biti uređen do početka nove pedagoške godine, znači do 1. rujna, stradovima u prostoru koji se uređuje trebalo je što prije početi. Spisali smo bagatelne nabave, započeli s radovima, jedan dio radova oko ajmo reći pripreme rade komunalni servisi grada Popovača, ostalo će se riješiti kroz javne i bagatelne nabave. Kako bi se prostor prilagodio za vrtićke skupine, trebalo je odraditi dosta posla, istaknuo je Mišković, dodajući da je ministarstvo ono koje propisuje uvjete za smještaj vrtićkih skupina u nekom prostoru. Ono što je ministarstvo propisalo, znači svi oni uvjeti, počev od sanitarnih uvjeta, od broja kvadrata, od centralnog grijanja, evo ukratko sve ono što je bilo unutra moramo maknuti, staviti nove instalacije prilagođene, prije svega sanitarni uvjeti prilagođeni djeci, porušiti zidove kako bi se spojile dvije prostorije da se može primiti dvije grupe djece, sve to pokrećiti i opremiti, dosta posla, ali evo, posložili smo i financijsku konstrukciju i to i nadamo se, u stvari sigurni smo u to, jer 1.9. smo rekli da djeca moraju doći, znači mora biti sve spremno. Podsjetimo da je Popovača prije nekoliko godina dogradila postojeći vrtić. Tada nitko nije ni sanjao da će Popovači tako brzo trebati dodatni kvadrati vrtića za smještaj još djece. Trajno rješenje povećanih potreba za smještajem u vrtiću svakako je izgradnja još jednog novog vrtića. Na tom projektu u Popovači se već neko vrijeme intenzivno radi, potvrdio je gradonačelnik Mišković. 10 hrvatskih ratnih vojnih invalida s područja grada Kutine i njihove obitelji nestrpljivo iščekuju obavijest kada će im se uručiti ključevi stanova koje su kupili, a koje iščekuju već dosta godina. Kutina će se s druge strane dodjelom tih stanova svrstati na listu vodećih gradova kada je u pitanju stambeno zbrinjavanje hrvatskih ratnih vojnih invalida. Završetkom radova na novoj višenamjenskoj zgradi u Kutini na tamošnjem trgu doktora Franje Tuđmana stanove će napokon imati i preostali hrvatski ratni vojni invalidi koji su imali pravo na stambeno zbrinjavanje, a do sada nisu stambeno zbrinuti. Na otvorenju te zgrade uz dan grada Kutine naglašeno je da će branitelji vrlo brzo dobiti ključeve svojih dugo očekivanih stanova, no to se još nije dogodilo. Kakva je situacija sa stanovima za branitelje? Zbog čega nisu dodijeljeni kao i ostalima i ako imate informaciju kad će se dodijeliti stanovi branitelja. Gradonačelnik Kutine rekao je kako su u toj novoj zgradi branitelji na kraju kupili 10, a ne 12 stanova kako je prvotno planirano. Dio stanova koji se odnosi na kupnju stanova po zakonu o braniteljima, znači gdje su HRVI branitelji stekli pravo kupnje stanova po tom zakonu i po ranije formiranoj listi, ide sukladno tim zakonskim propisima, no međutim zakonska procedura je određuje da moraju se dobiti suglasnosti određenih državnih tijela, između ostalog i državnog odvjetništva, tako da sada je u fazi usklađivanja, znači potrebne dokumentacije između Ministarstva branitelja i državnog odvjetništva i možda još kojeg tijela koji treba dati određene suglasnosti praktički na tu dodjelu stanova. Ta procedura očito se odužila kada hrvatski ratni vojni invalidi još nisu preuzeli ključeve svojih stanova, zaključuje Babić. Gradonačelnik je podsjetio na još jednu važnu činjenicu. Dodjelom tih stanova hrvatskim braniteljima grad Kutina će, da kažem, zbrinuti sve hrvatske branitelje koji prema zakonu o braniteljima imaju pravo na stambeno rješavanje. Tako da praktički evo, grad Kutina se može pohvaliti da smo
da smo zbrinuli sve naše HRVI branitelje sa područja grada Kutine. Inače, prema potpisanom ugovoru, kao rok za završetak stanova na Trgu doktora Franje Tuđmana u Kutini za hrvatske ratne vojne invalide naveden je 1. kolovoza, što znači da se još uvijek ne kasni s dodjelom stanova braniteljima koji su ostvarili pravo na njihovu kupnju. Stigli smo do kraja vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. U nastavku večeri ne propustite novo izdanje emisije Ljetni džir. Pratite nas i dalje na našim društvenim mrežama. Želim vam ugodan ostatak večeri.